Dobar dan ljudi, sunčano je danas, sunčano će biti i sutra, što je super. Danas je utorak i još uvijek imam 29 godina, ako me sad zove. Čas smo upravo vozi u polikliniku Milojević. Idem napraviti taj cool sculpting, užasno me zanima da li će funkcionirati. Snimit ću vam cijeli proces. Ako će nekog zanimati, mislim, čula sam većinu toga od svoje mame, ali treba vidjeti uživo. Navodno ću biti natečan nekoliko dana, tako da ću idućih par dana izgledati deblje, što je isto okej. Okay. Jedan je problem što mi je sutra rođendan i imam neki outfit isplaniran, postoji šansa da neću stati u njega, ali vidjet ćemo. Dobro. Dobar dan, izvolite. Ove hlače tako da ne bude uprljano je ove vaše gačice i kimono. Pa ću ja onda doći, može. Okay. Tu možete objesiti stvari ili staviti tu na ovo. Ok, da, da. Može, hvala. Da, moja mama je bila i baš onak, baš je se jako vidi. Aha, rezultat. Da. Koliko često tak ledite ljude? Pa ima na dnevnoj bazi, više prije ljeta, da. Iskreno. To je tak čudan, jer me onak pola osjećam, pola ne. Da, baš ja onak... sam isto carskim rodila. Što je popularnije, cool sculpting ili liposukcija? Pola, pola. Pola, pola. Da. Nekome se ne da čekat. Nekome se, da. Da. Sad ćemo gore ove. A na ljeti neko jeste sad ili... Ništa posebno. Ništa. Mislim, iskreno uz dvoje ne stignem ni jest, tako da... Aha. Brzo sam izgubila kile ovu, nakon ove trudnoće. A znate kakav je osjećaj? Mislim, znam da niste to radili, ali što vam ljudi kažu kad... Dok se trenutno radi, pa kakav... Da, da, da. Ništa, u početku znači počinje onako malo onako ko... Hladi, onda ovako trnci. Aha. I kad utrne... Ništa, dobro. Znači cijelo vrijeme je u stvari dobar osjećaj. Je li imao neko nekih ono tipa ozebljina, ili nemam pojma što? Nikad niko nije se javio. Da je nešto da. Bilo... Bitna je ta masaža koju ja promasiram nakon dvije minute. To je jedino malo bolutska, ali ovo sve ostalo je dobro. Imaju onaj tretman digriju, jel da? Da, ali ovo se pokazalo najbolje. Da, najbolje. Evo ovako izgledamo sa četiri te zone. Da nam to područje koje nam je. Da. E, ajde sad ćemo ovo izapaviti, čak možete i ovako, da vidim koliko će tu zona trebati. Dobro. Pa ćemo vidjeti kako će biti se trošiti to sve tokom ovih dana kad budete dolazili kod nas, pa lako mi još prislonimo jednu. Okay. Jer ovdje za sad ovo vaše područje stane ova jedna. Da. Da će biti dvije. Kad je ukrenuo taj cool sculpting, koliko duga već? Pa godinu. Pa znači friško? Da, godinu i pol, tako mi vidim. Budem sve priključila, onda je bitno da se miruje, aha. Jer ako se bude ispala koja aplikacija, onda smo izgubili jedan ciklus. Kužem, kužem, može, može. A sve ću vam to dobiti čest. Može. Ićemo, mogo smo s vremenom, pa svakako se dogovorimo za ove dodatne. Ok, dobro, dobro. I sad preko ovoga ide jedna maramica kao gel da zaštiti to područje. Mi ćemo ako bude trebalo još ponoviti, da ćemo sve pratiti. Okay. Znači, mami se ništa nije vraćalo na njih. Ne, super joj je. I dan danas kad je onak pogledam, baš se vidi da je ono, ne, baš je super. Ljudi se teže odlučuju na ovo, ali je skupo. Pojdi spavaju svašta i onda na kraju dođu do ovoga. Da. Na kraju. Ajme, kako čudan osjećaj.
nije neugodan, nego baš onak jako je zanimljivo. Da. Baš kako da te neko onak div ti je pocuclo kožu. I to sad tak stoji. Da. Ovako, jel čvrsto nešto? Da, čvrsto, ne super je. I sad, hlađenje. Aha. I to je to. 35 minuta stoji ova aplikacija. Aj. I onda ćemo tako mijenjati ove. To je to. Ja dođem obilaziti vas. Da vidimo sve u redu. Je treba nešto vode možda? Pa ne treba. Usput ćete između ovih aplikacija, ćemo onda ok, dobro. Ok, ljudi, maske se pale, samo smo sobi. Osjećaj, znamo zanima. Prvo, kada vam je neko napravio sisa. Drugo, krene onako lagano hladno, onda krene peckanje i onda onak neko pucketanje izunutra. Nije, ne mogu reći da je kao neugodno, više onak kao zanimljivo. Ali onak više kao da peče nego da hladi, ne znam kako da to gazim. Uglavnom, sad smo na jednom području i to vam je 35 minuta. I mislim da imamo 4 područja, tako da će biti to sigurno dobrih 2 sata. I zanima me baš kako će ispasti. 13. Boli, nego kako je taj osjećaj, dole mi utrnuto, gore mi nije utrnuto i onak prečudo mi je. Zdržat ćemo 2 minute. Da. Evo, već se on vraća u normalno stanje. Ekipa, evo lagani update, sad smo na trećem, znači svaki 35 minuta, sve super, ništa boli, osim kada skinu aparat i masiraju. U biti ono što je mene bolilo je što tu imaju carski rez, još je koji boli 10 mjeseca nakon, i onda plus ovo zaleđeno i nije baš ugodan osjećaj. Tako da se nadam da će masiranje ovog gornjeg dijela biti malo ugodnije. Ali dobro, vjerujem da će biti rezultata, tako da neću se žalit. I sviđa mi se što je onak neinvazivno, dakle nije nikakva tipa klasična liposukcija. Iako sa liposukcijom treba sad možda puno više toga izvaditi. Ali dobro, imam još sat vremena i onda sam gotova. I onda ćemo kroz idućih nekoliko tjedana vidjeti kakvi su rezultati, s tim da moram doći još jednom leđa riješiti. Kako je čast, što je sve napravljeno? Cijeli trenutak je na 10 sezona je bilo. Dobar ljudi, htjela sam zaflikana. Vidimo se. Prvo smo završili tretman leđa, moram nešto reći prije da ne zaboravim. Dakle, ljudi moji, ovo je toliko hladno, ko da ste iz frizera izvadili piletinu, eto. Znači, to je zaleđeno. Ja ništa ne osjetim, osim dok ne taknem ovak, ali ne osjetim uopće da sam zaleđena, znači, prečudno je, ne kužem. Uskoro ću imati rezultate, pa ću update. Dobar dan, ljudi. Danas je 1.2. Veljača je i prošlo je dobrih mjesec i pol od mog tretmana Cool Sculptinga na trbuhu. I htjela sam vam dati update sad kad je prošlo mjesec dana. Inače, rezultati se čekaju 3 mjeseca. Ali meni su rekli da ću već negdje nakon 25 dana početi vidjeti da se nešto dešava.
I vidjela sam da se nešto dešava malo kasnije, negdje na mjesec dana. I htjela sam napraviti update za sve vas koje zanima. Pokušat ću pričat sporo jer sam jako brzopleta i ne želim propustiti niti jednu informaciju. Dakle, nakon tretmana ne mogu reći da sam kao bila natečena, ali iz razloga što je onako bilo sve kao osjetljivo, točnije nisam imala baš osjet. Oni koji su ikad imali operaciju ili nešto znaju kakav je to osjećaj, dosta je čudno jer u biti ne osjećaš, ali kao osjećaš neku bol. Uopće ne mogu to opisat. Inače, nakon samog tretmana vas ne boli direktno to područje, već tipa kada ga dotaknete, onako vam je osjećaj kao da ste se, tipa ne znam, jučer negdje udarili, pa vam je sad kao osjetljivo na dodir, ali nije neka bol tipa upala mišića ili nešto kronično. To je to što se tiče osjećaja, jer znam da dosta me ljudi pitalo da li boli, pa je to nekako najbolji način na koji vam to mogu opisati. Valjda zbog toga što ništa ne osjećaš i nekako te boli, i imaš i osjećaj kao da si malo natečan, ne znam kako bi to opisala, ali nije da se to sad izvana nešto vidi. Možda čak i jesi natečan, ali evo, ja nisam baš nešto sad previše primijetila. I nekako 3-4 tjedna nakon sve je bilo kak je bilo i prije tretmana, nije bilo nikakvih promjena, nisam ništa ni previše obazirala pozornost. I onda sam skužila prije nekakvih 2 tjedna da skužila sam promjenu na koži prvo. Ne znam kako da sad to pokušavam objasniti, vidjet ćete na fotkama. Dakle, evo, stavit ću vam sada dok pričam, dakle, fotku gdje ja sjedim, gdje možete vidjeti kako se to sve nekako presavija. Dakle, možete vidjeti gdje mi je mast, na kojem dijelu i možete vidjeti da je to sve rak dosta dobro popunjeno. S tim da uzmete u obzir da i rodila sam i vjerojatno mi se koža još uvijek nije vratila natrag. Pa se i ta koža malo popunila sa masti. I sada ću vam staviti sliku koju sam, dakle, fotkala danas. Evo je. Dakle, možete vidjeti da se ispraznila mast ispod kože i nekako izgleda sad ta koža naborano, ali pretpostavljam da će se to isto malo sve izravnati. Dakle, moram samo napomenuti da je prošlo mjesec i pol, znači krajnji rezultat će se vidjeti za mjesec i pol, znači 3 mjeseca sve ukupno, tako da ovo nije gotov rezultat, ovo je samo update od ovih mjesec dana. Ako se sjećate sa početka videa, kad sam odlazila na tretman, napravila sam neku full čudnu snimku gdje se kao presavijam ispred ogledala i htjela sam vam i to pokušati rekonstruirati danas da vidite koja je razlika. Dakle, stavit ću vam sada dakle, snimku jednu do druge ako mogu, a ako ne mogu stavit ću jednu nakon druge, da vidite da se stvarno vidi razlika između, dakle, prvobitnog stanja gdje očito ima dosta tih masnih naslaga i načina koji se oni presavijaju i ove druge snimke gdje je očito mast nestala ispod kože i sada koža nekako se drugačije savija. Ajme, grozno ovo, baš grozno, dobro. Ali pokušavamo onak totalno laički, dakle, objasnim, nisam, mislim, doktor, neću ni glumiti da jesam, dakle, ovo vam samo, dakle, moje iskustvo i moj neki čudan riječnik, ali eto. Ono što sam htjela reći je da sam prije nekakva 2 tjedna tek otišla raditi leđa, dakle, nisam kasnije otišla na tretman, tako da za njih još nemam nekakvih videa ni primjera. Nisam se sama fotkala, fotkali smo u poliklinici, pa ću ih zamoliti da mi pošalju sliku leđa i onda ću napraviti novu sliku, pa ćemo vidjeti onda u idućem update-u kako su mi leđa. Idući video koji ću napraviti je, dakle, krajni rezultat, gdje, dakle, nakon ta 3 mjeseca, kada će se sve vidjeti, gdje ću vam onda usporediti opet početak u sredinu i kako će izgledati na kraju. Ono što moram reći je da sam fakat iznenađena. Mislim, nisam, jer sam vidjela da ljudi imaju super rezultate, ali nekako kada ti odeš uvijek si skeptičan da to neće tebi uspjeti. Ali evo, meni je fakat uspjelo i htjela sam, eto, čisto da vidite. I da, moram napomenuti, kao što je i gospođa rekla na početku videa, da je skupo, ali
fakat djeluje i očito ljudi stvarno pokušavaju sve i svašta prije nego što dođu do ovoga. Pa ako gledate, ako ste razmišljali o tome, stvarno preporučam da odete na Cool Sculpting. Mislim, i sami vidite da već neko mjesec dana ima super rezultata. Tako da, da, definitivno se isplati za sad i sad ćemo vidjeti kako će to izgledati na kraju. Najviše se veselim tim da mi nestanu te ljubavne ručke na ležima, a to mi je onak od puberteta, koliko god bila mršava ta, te ljubavne ručke. I taj trbuh mi je bio kritičan, ne toliko ko nakon što sam rodila, ali bio mi je kritičan od uvijek. Tako da, rezultati, ja sam jako zadovoljna i ono, na dodir, kada s prstima sad već onaka diram, osjetim mišić ispod kože, što, mislim, osjetila sam ga i prije, ali sad ga baš onako osjetim ispod. I što sam htjela reći? Da, Cool Sculpting vam uništava 27% te masnoće koja se zaledi, tako da nije to 100%, no, na primjer, kao što bi vam izvukli sa liposukcijom, ali je super. Fak je super. Tako da, eto, nadam se da vam se svidio video, da ste se malo informirali. Znam da nije bio baš onako kao profi, ali pretpostavljam ni da vam se ne da gledat profi videa na YouTube-u. I jako se veselim vidjeti kakvi će biti rezultati za mjesec i pol, tako da vidimo se za mjesec i pol sa novim update-om, a stavit ću vam u opis ispod link na polikliniku gdje sam ja bila, imate na njihovoj stranici cjenike, tako da možete pogledati sve što vas interesira vezano s Cool Sculpting ili bilo što drugo. I ako sam nešto zaboravila napomenuti, slobodno mi pišite u komentarima pitanja, pokušat ću vam odgovoriti ili ću odgovoriti u idućem videu kada ću snimiti novi update. Eto, uživajte ljudi i vidimo se u idućem videu.